Domovinski pokret smatra da inače u Hrvatskoj su previsoki porezi. Dakle, svaki prijedlog koji traži smanjenje i PDV, ali na bilo koji način porezno rasterećenje naših građana, mi ćemo podržati. To se malo pretvorilo u jednu posebnu raspravu, ali ja bi istaknuo ne samo za ove proizvode koji su jučer bile na dnevnom redu, nego inače imamo takav sustav u Hrvatskoj da ljudi svjesno izbjegavaju često plaćanje PDV, pa imamo razvoj sive ekonomije, pa predlažem da te stope se smanje što prije i na kraju, kao što mnogi ekonomisti govore, mislim da bi država imala veću korist od poreznih prihoda kad bi stope bile niže. Predložio možda da petkom imamo više točaka nego uobičajeno samo jednu, pa onda opada interes. Trudim se uvijek biti i prisutan kad mogu i vama na raspolaganju, a na kraju krajeva je to osobna odgovornost svakog zastupnika. Evo, veći klubovi imaju nešto drugu i lakšu situaciju od manjih, ali evo mi u Domovinskom pokretu svakako se trudimo da pratimo na pravi način ovu dinamiku. Možda bi bilo dobro da petkom malo uvedu više točaka. Jučer to pratio i nije dobro ako je razlog neki inat ili prkos prema tom čovjeku koji navodno je par mjeseci prije redovite mirovine ili tako sam čuo. Ne znam zašto se na silu na ovaj način postupa. Nije dobro da se dižu tenzije na ovaj način, evo nadam se da će se riješiti, ali rekao bi načelno da predsjednik Republike ima pravo pratiti takve odluke, izraziti kritiku gdje on smatra da je opravdano. Prema tome mislim da ministar obrane pa i premijer trebali bi što prije pronaći rješenje, jer nije dobro da ovo eskalira za državu. Dobro, predsjednik.